Ide Gudelj. Ide Gudelj. Ide Gudelj. 1-0. Govorimo o igraču koji treba obilježiti svjetski nogomet. A baš stamen, frajer. Tako da je normalno da nam je bio svima na neki način uzor. Mislim da bi, oni dan danas mogli igrati fudbal bez problema. Mislim, i tada i danas. On bi danas sigurno bio negdje na cijeni 80 do 120 milijuna eura. Van terena je bio miran, skroman, na terenu potpuno drugačiji. Visoko je tamo skočio i Rodrigo. Dobro, to je unutarnje. Ajde, sad idemo druga noga. Ja sam mislio da cijeli život igram nogomet, ali cijeli život, da neće prestati, to je za mene bio cijeli svijet. U to vrijeme nitko nije želio vjerovat da je on izgubljen za nogomet. On je jednostavno pao na terenu. Kad smo svi saznali nakon par dana da je dobio hepatitis B, bili smo svi u nevjerici. Pao, iznijeli me, kako sam bio u snazi, to nisam osjećao. Mogu sam umrijeti. Njemu je prekinuta jedna najveća ljubav u životu u tom momentu, prekinuta u najboljim godinama, kad je najviše trebao pokazati. Najbolji igrač u Jugoslaviji, treba da ide u Real Madrid i njemu se svijet srušio. Koliko jedna utakmica traje? Pa zamisli šta se sve u tih u nogometu od 90 minuta dogodi. Htio sam to da što prije se zaboravi da čujem da je Ivan ozdravio, ali nažalost nije. Nisam nikad rekao zašto se baš meni to mora dogoditi. Ne.